Učenici osnovnih i srednjih škola Dubrovačko-neretvanske županije piju više od svojih hrvatskih vršnjaka. Porazni su to podaci policije i Županijskog zavoda za javno zdravstvo predstavljeni u projektu Zdravi za 5. Prevencija je ključ promjena stanja svijesti, a osim takozvanih represivnih mjera poput evidentiranja u izlascima nakon zakonski dozvoljenih sati i kažnjavanja kad se već dogodila kupovina ili konzumiranje cigareta, alkohola i droga te igranje igara na sreću, jedini ispravan način je prevencija. Dobar primjer je nedavno završeni projekt Buba. To jesmo dobili da smo smanjili konzumiranje alkohola među učenicima osnovnih škola u školama koje su sudjelovale u projektu. Porazni podaci su i da su u 40% prvi put alkohol svojim školarcima ponudili njihovi roditelji, a od ove godine u projektu Zdravi za 5 sudjelovat će sve hrvatske osnovne i srednje škole.